Nedjelju su europski izbori, evo kako, koja su vaša očekivanja, kako ste zadovoljni, kako ćete odnositi ovih par dana do izbora? Pa ću samo prije toga reći, budući da jest vezano među ostalim i za EU izbore. Ja moram samo jednu stvar istaknuti, da ne znam jeste li čitali, ali pravobraniteljica za djecu je danas odgovorila MOST-u i zapravo potvrdila ono što smo im cijelo vrijeme i govorili. A to je da bi dječja pravobraniteljica uistinu izbacila božićne priredbe iz Svetoga Nikolu iz škola i vrtića. A zašto je to važno za EU izbore? Zato što su nam određeni članovi većine, i HDZ-ovci i DP-ovci, govorili da bulazno, da to nije istina. I oni su sada na EU izborima. Ja bi stvarno volio, upravo radi nekorektnosti, nego čestitosti, poštenja, iskrenosti. Imaju još 3 dana, neka izađu i neka odrede se gdje su. Ali oni neće sjediti na 2 stolice. Oni su za takvo izvješće pravobraniteljice digli ruku. Navodno nisu znali. Sada navodno drže do tradicionalnih kršćanskih svjetonazora. I meni je drago ako drže, ali evo neka to dokažu zadnja 3-4 dana. A ne da opet i oni sjede na 2 stolice. Lijepa nam je vlada, fotelja, mi ćemo dizati ruka, pričat ćemo drugu priču. Hic Rhodus, hic salta. Izvolite. Imate priliku se dokazati. Osudite ono što nije normalno. Znači, meni nije normalno da jedna dječja pravobraniteljica izađe i kaže da su za nju naše tradicije diskriminirajuće. Za mene naše tradicije nisu diskriminirajuće. Nije mi isto tako prihvatljivo ono što se trenutno gura, a to je da je moralni relativizam najbolji okvir za odgoj naše djece. Nije istina. Upravo suprotno, najgori je za odgoj naše djece. Ja neću dopustiti, MOST neće dopustiti, da ona pokrene čišćenje naših odgojno-obrazovnih ustanova i naše kulture od bilo kakvih kršćanskih elemenata, jer je to navodno diskriminirajuće i politički korektno. Boli me briga za korektnost. Znate zašto? Zato što je korektnost ta navodna batina da bi vi preodgajali većinu. Ja ne mogu vjerovati da su odrasli, zreli ljudi, zadnjih, ne znam, više desetaka godina, prihvatili pravila infantilne igre koju ovi ljevičari cijelo vrijeme provode. A to je, ako progovoriš, onda ću te tužiti da si nasilan. A to, takvo ponašanje vam zapravo govori da je infantilan način njihovog rezoniranja. Jer mi ne smijemo reći istinu, jer ako kažemo istinu, onda imamo problem. A znate kako vam se djeca ponašaju u dobi od 2 godine? Sakriju oči i svijet ne postoji. Dok god ih netko ne upozori, da otvore oči. Tako isto za njih. Ako me nitko ne upozori na istinu, ja mogu glumiti da istina ne postoji i da sam ja u pravu. To je ta navodna korektnost. Ne, naša dužnost je govoriti istinu. Meni je žao ako se time vrijeđaju njihovi osjećaj. Jako mi je žao. Ali ja imam veću odgovornost prema svojoj djeci, prema građanima koji su me birali, prema ljudima u Hrvatskoj, da im govorim istinu. A ne da gledam hoće li istina povrijediti osjećaj drugih ljudi. Ne bi smjela povrijediti, oni bi se trebali ravnati prema istini. Apropo dužnosti da govorite istinu. Početkom rujna očekuje se konstituiranje Europskog parlamenta. Sredinom rujna počinje jesensko zasjedanje Hrvatskog sabora. MOST osvaja mandat. Božo Petrov je u drugoj polovici rujna eurozastupnik i zastupnik Hrvatskog sabora. Taj odgovor ćete dobiti 10.6. dan iza izbora. MOST će dobiti EU mandat. To nije uopće upitno. A tko će otići, to će se dogovoriti predsjedništvo, to sam više rekao, i to će se dogovoriti odmah idući dan nakon izbora. Zato što ne možemo prejudicirati niti kakvi će rezultati biti na tim izborima zbog preferencijalnih glasova. Imamo više jakih osoba. Imate li vi namjeru, ako vi budete taj? Kažem vam, predsjedništvo...
naravno, predsjedništvo... Ok, predsjedništvo će vam donijeti odluku jer ćemo, ono što će se gledati je kako će najbolje Hrvatska profitirati. To je ono čime se vodimo. Tako da ćemo dan iza izbora sjesti skupa i definirati ono što je najbolje i za Hrvatsku i za Most. A potpuno smo svi otvoreni, tko god da ode s naše strane u EU parlament, radit će upravo ono što mi danas promičemo. Mene bi vam iskreno najbolje bilo u ulozi psihijatra u Metkoviću. Razumijete? Znači, nemojte nikada gledati, ako ćete gledati moje osobne želje, moja osobna želja je moja obitelj. Ok? Dakle, ja nisam ovdje jer ja imam nekakvu posebnu ambiciju, glad za pozicijama i ostalo. Ja sam ovdje doslovno iz razloga što stvarno želim učiniti nešto za društvo. Ok, i iz istih tih motiva ćemo dan iza sjesti na predsjedništvu i dogovoriti. Moja osobna ambicija je moja obitelj. A ne može. Ima ko vas ne tjera da budete, da se bavite politikom. Tako je. Ja, i to je moja želja. Znači, moja želja je učiniti nešto dobro. Ne, moja želja je učiniti nešto dobro za društvo u kojem živim, jer osjećam dug prema tom društvu. A kada bih taj osjećaj duga eliminirao, onda je na prvome mjestu moja obitelj.